Vraćamo se u našu zemlju. Uživo iz Zagreba iz klinike Svjetlost više od 800 sudionika iz 40 zemalja Europe, Bliskog istoka i Afrike pratilo je jedinstven medicinski pothvat. Pet naših liječnika izvelo je 6 oftamoloških operacija primjenjujući najsuvremeniju svjetsku tehnologiju. Kako ćete dobiti uvjeru da se relaksira? Problem više neće biti ni mrena na oku gospodina Kordele. Sam odlučio na to operacija za ne nosi više čaj. Zato ja sam imao prilika kad radim tu Ervaška i znam da tu Ervaška je najbolje za to operaciju. Posao olakšava laser. On u sebi sadrži specijalni skener koji nakon što pacijenta pozicioniramo skenira pacijenta u oko i dobije 3D mapu cijelog oka. Zatim mi kao liječnici biramo svaki korak koji će se dogoditi na ekranu i pritišćemo papučicu, tj. Pedalu, i laser sve to napravi unutar 2 do 2,5 minute. Najmodernijom 3D tehnikom ugrađena je leća i zatvorena rupica u stražnjem dijelu oka. Stavljamo ove 3D naočale kao u onom filmu Shark, ako se sjećate, i zapravo gledamo u ekran i ovako operiramo i ulazimo u oko u 3D, kao da smo ušli u špilju i kao da smo ušli u pećinu. To je nevjerojatna tehnologija koja nam omogućava da promatramo detalje. Za detaljno skidanje dioptrije koristili su se najbrži laseri na tržištu. On svojom brzinom danas skida jednu dioptriju za 1,5 sekundu. U usporedbi sa laserima od prije 10 godina koji su to radili između 4 i 6 sekundi. A ovo je jedan od 3 lasera na svijetu, budućnost očne kirurgije. Pacijenti ne moraju spavati prvi dan, ne moraju držati oči zatvorene, smiju trljati oči, smiju se sutra baviti sportom, jer se sve radi u zatvorenom sustavu, ali bez bola. U 2 sata izvedeno je 6 operacija. Izabrat vas da vi iz male zemlje budete i da prenosite u 40 zemalja Europe, Bliskog istoka i Sjeverne Afrike, to je veliki uspjeh. To ne možete kupiti nikakvim novcem, nego morate biti izvrsni u rezultatima koje postižete. Što znaju i mogu naši liječnici, uživo je pratilo više od 800 sudionika.